Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobro nam došli u emisiju Jeste li znali, vaše i naše Laudato televizije. Vaši i naši gosti danas su primarius dr. Stjepan Bačić, predsjednik udruge Macelj 1945. Srdačan pozdrav. Hvala lijepo. I vrijedni član udruge Macelj 1945. Damir Borovčak. Lijepi pozdrav vama i gledateljstvu. Više je razloga zbog kojeg su naši gosti ovdje s nama, ali evo izdvojit ćemo samo dva razloga. A kroz emisiju koja traje sat vremena čućete i ostale. Dakle, ususret smo datumu, jednom teškom datumu, 4.5. noć 1945. Prošle su 71 godina. Misa će biti održana u Macelju. Sjećanje na tadašnji datum. To je jedan povod. A drugi je evo ova monografija koju vidite, a čiji je urednik naš gost Damir Borovčak. Monografija vrlo vrijedna, vrlo ilustrativna, s puno tekstova. Macelj 1945. Pretpostavljam da je rađena više godina. Damire. Pa da, rađena je više godina. Ako ćemo uzeti u obzir da su arhivske fotografije, propovjedi, govori skupljani više godina. Ali inače, samo okupljanje tog materijala u monografiju izvršeno je u relativno kratkom vremenu. Međutim, to je mogli su samo ljudi učiniti koji poznaju tu situaciju i poznaju te okolnosti, dakle naši vrijedni članovi udruge u kojima treba, među kojima treba prije svega istaknuti jednog pokojnog, a to je naš prvi predsjednik udruge Stjepan Brajdić, koji je umro prije 3 godine i čijim marom i zalaganjem je zapravo i došlo i do ostvarenja monografije. To je njegova inicijativna ideja bila. I drugi naš vrlo vrijedan član udruge je fra Drago Brgles, koji je bio župnik u Đurmancu dugo godina, gotovo 12 godina. I tamo je najprije doznao tu istinu, a potom je počeo raditi da se ta istina i ostvari. Ali ono što je najbitnije, da se žrtve koje su bile ekshumirane pokopaju. Smatram da je to naša kršćanska katolička dužnost i tu je katoličku dužnost sa izuzetnim marom upravo učinio fra Drago Brgles u kompletnoj organizaciji samoga pokopa. Evo, mi ćemo tijekom emisije malo više doznati što se zapravo 45. pa sve do današnjih dana događalo. Doista ima nevjerojatnih stvari, ali evo možda nekoliko rečenica. Vrijedno ste u posljednjih nekoliko mjeseci promovirali knjigu, možda malo izdvojiti neka mjesta gdje ste bili. Koliko sam ja uspjela pratiti, doista su ljudi s velikim poštovanjem i u velikom broju dočekali vaš dolazak. Da, to je bilo prošle godine. Uoči same spomen mise, dakle 70. godišnjice tog zločina koji se dogodio u Macelju. I naša udruga je upravo povodom toga i prionula poslu da se ta monografija izda uoči spomen mise. Tako da smo mi monografiju nekoliko dana prije spomen mise prezentirali u Zagrebu, u Kaptolu, u dvorani Vijenac. Zatim smo ju u samoj Krapini i u Đurmancu. Iza mise smo bili s promocijom u Varaždinu, a onda smo dobili poziv iz Riječke nadbiskupije od nadbiskupa Devčića i tamo smo onda isto održali monografiju, prezentirali monografiju i sa vrlo velikim odazivom i velikom pažnjom je zapravo to tamo primljeno. Kasnije smo, evo sad nedugo, išli u jednu akciju promocije po Južnoj Hrvatskoj. Bili smo u Splitu i Dubrovniku i zatim smo ošli u Hercegovinu i tamo smo bili 5 dana. Pretpostavljam da ste tamo dočekani. Da, jer je veliki dio pučanstva i svećenstva upravo iz tih krajeva. Dakle, tamo smo počeli sa Širokim Brijegom, jer je i ovaj naš križni put stopama pobijenih je zapravo na neki način zajednički križni put koji se organizira u Širokom Brijegu, kao i ovaj naš u Macelju. Zatim smo Mostar, Ljubuški, Posušje i Tomislavgrad. I sad smo nedavno bili u Imotskom, a evo danas na večer idemo u Bjelovar, a prvoga imamo u Sisku. Dakle, to je sad sve opet vezano uz datum spomen mise. Tako da su te naše aktivnosti upravo u tome usmjerene da se ta istina o tom tragičnom zločinu, što
više prezentirao javnost, jer još uvijek malo ljudi zapravo zna istinu o događajima koji su se dogodili u Maceljskoj šumi. A naša udruga je upravo i stvorena s ciljem da se te žrtve ne zaborave i da se one spominju bar svake godine na spomen misi. I mislim da smo u tome evo uspjeli, jer prošle godine na spomen misi to je bilo ipak organizirano dostojanstveno. Imali smo tri biskupa. Biskup Bogović je predvodio misu. Velika čast. Biskup Kekić i bio je i biskup Pozajić. Dakle, on je inače već nekoliko misa imao na Macelju. I evo, to su naša zapravo nastojanja naše udruge da se istina o tim događajima ne zaboravi, jer živimo zapravo u čudnom vremenu. Imamo svoju slobodnu državu, a još uvijek se istina o komunističkim zločinima stavlja u nekako zatamljuje se. Evo, predlažem da mi krenemo kronološki, dakle od 45. godine, pa da zapravo vidimo taj apsurd, što se to zapravo skriva i zbog čega, da možda pokušamo doći do odgovora na to pitanje. Dakle, 1945. kraj rata, Hrvati se povlače prema Austriji, vraćeni su nazad, nastaju križni putevi. Dio tih križnih puteva zapravo dolazi i do Maca, do Maceljske šume. Možemo malo, čija svjedočenja su važna, šutjelo se, ali idemo, što se dakle dogodilo u noći 4. i 5. lipnja? Pa reći ćemo što se dogodilo u noći 4. i 5. ali mislim da treba pojasniti hrvatskom gledateljstvu zapravo taj hrvatski egzodus. Ljudi su nekako usredotočeni na pojam Bleiburg, ali ništa na prije toga i relativno vrlo, vrlo malo na poslije toga. Treba istaknuti sljedeće, da su komunistički zločini, partizanski zločini u fazama kad su oni takozvano oslobađali gradove, zapravo obilježeni zločinima. Prvi takav zločin koji mi spominjemo u monografiji dogodio se je na Orsuli, to je jedna klisura, to je južni ulaz u Dubrovnik, kad su partizanska vojska ulazila u Dubrovnik. Tamo je došlo do ubojstva jedno 20-tak hrvatskih mladića iz hrvatske vojske i to na jedan jako brutalan i neljudski način. Prerezani su im vratovi i gurnuti su na klisuru u more. Klisura je vrlo visoka, jedno 200-300 metara. Možda spomenuti postojanje popisa prije ulaska u Dubrovnik? Naravno, to ste vi u vašem filmu nedavno, U ime naroda, dobro prikazali hrvatskom gledateljstvu, da su ti partizanski takozvani osloboditelji ili oslobodioci, kako su se oni sami nazivali, već sa sobom nosili popise. I s takvim popisima su došli u Dubrovnik i zatim je počelo hapšenje hrvatskih intelektualaca, između ostaloga i hrvatskog svećenstva. I tako dolazi do Dakse, koja se u posljednjem periodu vremena nešto malo više spominje i istina o njoj malo više prodire. Ali je činjenica da tamo se susrećemo sa nečim što bi ja nazvao masovno pogubljenje hrvatskog katoličkog svećenstva, dakle njih 7 i 8 u Trogiru, koji je pripadao Dubrovačkoj provinciji u tom trenutku, su ubijeni, od kojih je najpoznatiji Petar Predica. Slična situacija događa se na Širokom Brijegu, par mjeseci poslije, u veljači 45. Dakle, imamo tamo pojam 12 vratara iz samog Širokog Brijega prilikom napadanja Širok Brijega, koji su zatečeni u samostanu, koji su pojedinačno vođeni na egzekuciju, i to na egzekuciju u zrakoprovno sklonište, ubijeni metkom u glavu i iza toga zapaljeni, što je ponovno jedna nova brutalnost. I zatim je ta jama, to sklonište, zatrpano i nije bilo otvarano do 90. godina. U čitavom kompleksu ubojstava franjevačkih, hercegovačkih fratara ubijeno je ukupno 66 na različitim područjama Hercegovine u periodu od 42. do 46. godine, ali sa najjačim ipak
nagonom ubojstva i egzekucija u 45. na 46. godinu, gdje su neki završili i u današnjoj Hrvatskoj, u Vrgovcu, u Podbiokovlju i tek danas se pojedinačno otkrivaju. Naravno da sve to skupa nije moglo ostati neprimjećeno u hrvatskom narodu. I hrvatski narod to u vremenu kad se događalo je osjetio i iza toga dolazi do velikog egzodusa i civila i svećenstva. Tako da imamo pojavu da od južne Hrvatske prema sjeveru Hrvatske, prema Zagrebu, gdje se slijevaju u danima, prvim danima svibnja najveći egzodus hrvatskog naroda u povijesti, možemo reći, biblijskih razmjera, ta masa ljudi kreće prema Blajburgu. I tamo se događa ona situacija koja je poznata onda hrvatskoj javnosti. To je predaja od britanske vojske hrvatskih i vojnika i civila. Po britanskim izvorima i po određenoj korespondenciji Vrhovnog štaba Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije i britanske armije, vidi se da se na tim prostorima nalazi pola miliona civila i oko 200.000 kasnije razvojačenih hrvatskih vojnika. Mogu vas obojicu sada nešto pitati? Nismo prije toga razgovarali. Je li netko iz vaših obitelji bio u tim kolonama? Bio je naš pokojni predsjednik Brajdić. Dobro. On je preživio križni put, vratio se u Zagreb, u rujnu i onda je bio uhapšen. Dobro. I odveden na suđenje, po kratkom postupku osuđen na smrt streljanja. Međutim, onda je nekako pomilovan, pa je dobio 20 godina robije. Uglavnom, veći dio te robije je on odrobovao. I onda se, dakle, on je postao baš bio svjedok tih događanja na križnom putu. I on je sebi dao u zadatak da o tim događajima se mora govoriti. I zato je i ova inicijativa o Macelju od njega i ovdje prisutnog Damira Vručaka i fra Drage Brgleza došla da se kosti tih nesretnih naših ljudi pobijenih na Macelju dostojno ukopaju. Jer šta se dogodilo? Nakon iskapanja 92. godine prestalo se i šta više iskapat raditi i o tome se šutilo. To ćemo malo poslije. Evo, samo da mi Damir odgovori. Je li netko nemam iz svoje obitelji, ali imam nešto malo u svom sjećanju, pamćenje što mi je otac u razgovoru sa prijateljima, mogu reći, prenio kao djetetu, odnosno što sam upamtio u tim razgovorima, a upamtio sam sinonim Blajburga, upamtio sam da se u Zagrebu nikad nije reklo da je Zagreb oslobođen, nego se je reklo prevrat, riječ prevrat se je koristila, da je došlo do prevrata. I dakle, iz tih vremena mog ranog djetinjstva ostaje to sjećanje na prevrat o kojem je pričao otac sa svojim prijateljima. Otac je ostao u Zagrebu i vidio je neke detalje kasnijeg tog prevrata u samom Zagrebu. Tako da mi je i to ostalo u sjećanju. Međutim, ja sam izvjesno vrijeme života boravio u Kanadi. Tamo sam emigrirao posle Titove smrti. Može se reći iz političkih razloga. I tamo sam počeo na neki način susretati se sa tom krvavom hrvatskom tragedijom, povijesnom tragedijom. Jasno je da jugoslavenske škole nisu pričale onu vrstu istine koju sam čuo kasnije u Kanadi. Jasno je da su djeca učila ofenzive, ali nikad se nije spomenjalo što se je poslije prilikom takozvano njihovog oslobođenja dogodilo uopće hrvatskom narodu u smislu Blajburga i u smislu kasnije križnih puteva. Međutim, u Kanadi dolaze mi u ruke knjige različitih autora koji su proživjeli Blajburg. Neke žive ljude osobno i susreće, kao Vinka Nikolića, primjerice kojega sam upoznao u Americi, a i kasnije u Hrvatskoj. Mnoge hrvatske emigrante tamo susreće. Tamo susrećem i nedavno preminulog velečasnog Josipa Đurana, koji je svjedok onih postkomunističkih vremena odmah nakon oslobođenja,
suđenja Stepincu, zatočenju Stepinca u Krašiću, prepričavanju događaja koji su paralelni ili slični time kao što se zna da se u tom žumberačkom području, krašičkom području dogodilo je fenomeni koji se danas znaju pod jazovka, odnosno egzekucije pod sinonimom jazovka. Dakle, iz mnogih izvora meni dolazi zapravo istovjetne informacije o stradanju hrvatskog naroda. Evo, po čemu se recimo Macelj iz svih tih strahota izdvaja? Dakle, Slovenija grobnica hrvatskog naroda. Slovenija je definitivno grobnica hrvatskog naroda. Mislim da o tome hrvatski narod već podosta zna. Više je autora koji su o tome pisali. I slovenski, kao što je gospodin Ljeljak, i hrvatski profesor dr. Jurčević, i mnogi drugi autori koji su ili vlastitu svoju sudbinu spominjali u svojim knjigama, ili neki prikazi i filmskog sadržaja i tako dalje. Međutim, što je Macelj? Macelj je posljedica Blajburga i posljedica križnih puteva kroz Sloveniju. Može se slobodno reći, oni koji su preživjeli Crni Rok, Tezno, Hudu jamu, koja je možda najdrastičniji primjer pogubljenja i civila i razvojačene vojske, a civila posebice među kojima je bilo žena i djece. Jer su živi zapravo. Gdje smo vidjeli one strašne fotografije mumificiranih tijela u samom rudniku Huda jama. Ali još jedna koja me strahovito dira i koju smo objavili u monografiji, to je fotografija ženskih pletenica na forenzičkom stolu slovenskih patologa, koja definitivno ukazuje stravičnost tog partizanskog komunističkog zločina kad su egzekucije vršene nad ženama, nad djevojkama. Možda je Crn grob u tom kontekstu spomenut. Također, djeca su u Crnom grobu, hrvatska djeca, i priča se da su tamo djeca i hrvatskih, posebno intelektualaca i dijelova vlasti nezavisne države Hrvatske, dakle ljudi koji su bili u obitelji, u vlasti. I Macelj je prvo, a usudim se reći, i najveće stratište hrvatskog naroda po točno utvrđenom broju žrtava 1163 koje su ekshumirane u roku od 3 mjeseca, 1992. godine, u ljetnim mjesecima, lipnju, srpnju 1992. godine, na području Hrvatske. Jer Macelj je hrvatsko područje u potpunosti. Macelj je poznat kao granični prijelaz, ali Maceljska šuma i gora nalazi se u potpunosti u Hrvatskom Zagorju. Dakle, Macelj je najveće stratište civila po točno utvrđenom broju, ali je i najveće stratište hrvatskog svećenstva na jednom mjestu, u jednoj noći. To je ta brutalna i strašna noć 4. na 5. lipnja, kad je pogubljen 21 svećenik, fratar i bogoslov na Maclju, na lokaciji, malo cinično zvuči, sinonim Lepa Bukva, u jami koja je kasnije kroz zapisnik se naziva 4D. Eto, tu su nađeni ostaci hrvatskih svećenika. Po tome je također Macelj najveće stratište skupno za svećenstvo u Republici Hrvatskoj. Poznata je brojka da je Stepinac na svom suđenju u Zagrebu u listopadu 1946. godine u svom obrambenom govoru spomenuo brojku od 260 do 270 ubijenih svećenika. I da to hrvatski narod nikada neće krvnicima oprostiti. Međutim, ta je brojka puno veća. Na beatifikaciji blaženog Miroslava Bulešića prije 3 godine u Puli, kardinal Amato, koji je došao iz Italije beatificirati Bulešića, spominje brojku od 460 hrvatskih katoličkih svećenika, plus redovnika, plus časnih sestara, bogoslova. Dakle, brojka je 460. Don Anto Baković u svom Martirologiju 20. stoljeća navodi
ukupno 664 žrtve hrvatskog klera u različitim okolnostima stradavanja. Pa tako i on u stvari spominje maceljske žrtve, donosi fotografije svećenika maceljskih žrtava. I mi smo po prvi puta u ovoj monografiji, u našom vlastitom dizajnu i režiji, spojili fotografije svećenstva njih 21 sa njihovim imenima, godinama rođenja, mjestom rođenja, a nažalost godina i datum smrti svima je isti, 4. na 5. lipnja 1945. Dakle, imamo u monografiji prikaz tih 21 svećenika svih zajedno. Oni su i popisani na grobnici u Maclju. Kome također zahvaliti, možete nam zapravo reći? Kako pa, se uopće dogodilo da su evidentirani? U svakom slučaju treba prvenstveno zahvaliti fra Dragi Brglezu župniku, ondašnjem u Đurmancu, jer Maclj pripada župi Đurmanec, a kasnije izgrađena crkva Muke Isusove pripada također župi Đurmanec. A u župi Đurmanec, koja je inače pripada dekanatu Krapinskom, Franjevačko-Krapinskom dekanatu, je od uvijek kad sam tamo došao postojala ploča, dakle od vremena kad je fra Drago Brglez došao u tu crkvu, renovirao tu crkvu Svetog Jurija u Đurmancu, župnu crkvu, postavio je ploču sa popisom svećenstva koje je u Maclju stradalo. Popis svećenstva pokazuje da su svećenici iz četiri hrvatske biskupije i dvije franjevačke provincije. I upravo te biskupije i provincije ukazuju na to, jer tamo gdje su svećenici, tamo je i hrvatski narod, a ostale žrtve su civili na Maclju, ukazuje na to da je to hrvatski narod iz svih krajeva Hrvatske. Od krajnjeg juga, od Širokog Brijega, tri širokobriješka fratra su u Maclju pokopana, ubijena pa pokopana. Od istoka, jer Josip Gunčević, najstariji svećenik pogubljen na Maclju, on je bio profesor na Zemunskoj katoličkoj gimnaziji, kasnije u Slavonskom Brodu, pripadao je Đakovačkoj biskupiji, odnosno nadbiskupiji danas. Pa do svećenika iz Krčke biskupije, dakle Zagrebačke biskupije, provincije Vrh Bosanske, odnosno Bosne Srebrne. Tamo gdje živi hrvatski narod, otud pripadaju i ti svećenici. Pa prema tome, na temelju te logike možemo zaključiti da u Maclju ostale civilne žrtve su praktično hrvatske žrtve iz svih hrvatskih krajeva. Možda da se sad vratimo u 90. Dakle, 91. nastanak moderne demokratske Hrvatske. Još puno treba vremena. Ali, dakle, desetljeća šutnje, razumljivo. Ponekad sam zapravo razmišljala zašto su ljudi šutjeli. Lako iz ovog vremena misliti zbog čeg su šutjeli. Strah je bio. Da, ali to je u biti opravdan zapravo način kako zaštititi svoju obitelj, kako opstati. Ali evo, došle su 90. Došla je 91. godina. Evo, možda se vratiti na prvu ekshumaciju. Znači, što se tad dogodilo na Maclju? Ko je pokrenuo tu lavinu? Tko je bio? Tko je pomogao? Kako se dogodilo, uz napomenu da zapravo još puno grobišta, ako se ne varam 130, uopće još nije ekshumirano? Prva vijest, odnosno prvi događaj koji treba svakako spomenuti, jest 9. lipnja 1991. godine, kada na tom lokalitetu Lepe Bukve, dakle neposredno u blizini jame gdje su pogubljeni svećenici, svetu misu predvodi uzoriti kardinal Franjo Kuharić, danas blagopokojni. Dakle, to je prvi moment. Paralelno s time, javljaju se i u vjesniku jedna kratka vijest da su pronađeni, da su otkriveni nekakvi ostaci, odnosno više jama nego kostiju, nije nitko zakapao ništa onda u tom vremenu, nego se išlo na lokalitet gdje su bile ta pogubljenja, ali je teren već pokazivao ulegnuća, pa su pronađene ta mjesta ulegnuća. I to su bile prve naznake.
Nakon toga, kad je kardinal Kuharić održao svetu misu, iduće godine, 1992. dolazi do istraživanja državne komisije tih postkomunističkih, saborske komisije postkomunističkih zločina i tada dolazi komisija na lice mjesta i tada počinju otkapanja. 23 jame su se otkopale. Otkopala se i ta jama sa svećenicima. Pronađeno je 1163 zemna ostatka ljudi. Pronađeni su njihove privatne stvari, privatni predmeti koji se danas nalaze u spomen sobi u Macku. Međutim, iznenadno, naprasno, iz nepoznatih razloga, istraživanje se obustavlja. Nikada kasnije nije objavljeno zašto je istraživanje zaustavljeno. A radi se, pod navodima svjedoka, još od prilike oko 130 jama, razasuti u radijusu nekih 5 km po Maceljskoj šumi, dakle na velikom prostoru šume i Maceljske gore, koja nisu istražena, lokaliteti nisu istražene. Ako se ne varam, zapravo pretpostavlja se da je tada ubijeno 13.000 ljudi. Da. Ta brojka dolazi od partizanskog pokajnika, svjedoka Mladena Šafranka. O njemu piše Fran Živičnjak, također jedan živi, preživjeli sudionik križnog puta, koji je trebao na Maclju također završiti. Međutim, u toj koloni odlaska u smrt, Mladen Šafranko, jel ga poznaje negdje iz svog kraja, a to su bili ljudi iz zagorskih krajeva, pušta ga iz kolone. I oni se posle više nisu susretali. Jer je bilo opasno i po jednog i po drugog da se sretu. Ali Mladen Šafranko je ostao živ, preživio je do 90. godina, doživio je Hrvatsku državu. A i Fran Živičnjak također. Međutim, Fran Živičnjak je izgubio nekoliko školskih kolega svoga uzrasta, svog vremena, koji nikako nije mogao zaboraviti. I tada je ljubav prema svojim prijateljima iz rane mladosti vukla da potraži Mladena Šafranka kako bi ga upitao za mnoge detalje koji su ga zanimali. Dolazi do njihovog susreta. Dolazi do njihovog zajedničkog odlaska u Macelj. U dva navrata, kako je Fran Živičnjak to zapisao u svojoj knjizi U vječni spomen koju je objavio 1998. godine, dolazi do njihovog zajedničkog odlaska i onda Mladen Šafranko prstom pokazuje jame i mjesta gdje su bile egzekucije. Također je pokazao jamu gdje su ubijeni svećenici i po njegovom iskazu i više desetaka časnika Hrvatske vojske. Nije rečeno kojih časnika, da li su to domobranski časnici ili su ustaški časnici, ali govori se o časnicima Hrvatske vojske. Kasnijom ekshumacijom, osim ovih 21 imena i prezimena svećenika, o kojima treba zapravo posebno reći kako je došlo do njihovih imena, koji su zapisani u kronici Franjevačkog samostana, to je poseban dokument tog zločina, treba reći da je otkriveno i 22. ime. To je ime hrvatskog zrakoplovnog časnika Zlatka Hegera, koji je identificiran po svom vjenčanom prstenu u kojem je bilo ugravirano ime njegove žene i datum vjenčanja. Po tom tragu, kad je ta vijest od strane komisije objavljena na Hrvatskoj televiziji, po tom tragu došlo se do njegove supruge. Evo imamo ovdje na ekranu, pa gledatelji mogu vidjeti. Eto, upravo to. Arena je donijela ovaj opširan članak o tome. Gospođa je nakon 27.000 dana saznala istinu o svom pokojnom suprugu, tada u visokoj starosti 94 godine. Potrebno je napomenuti da ona nikad se nije preudala, a do tada nikad nije znala za sudbinu svog supruga, neprežaljenog, nikada nije imala djece, ali umrla je sa tom milošću da je spoznala tu istinu koju je nosila zatomljenu u sebi gotovo pa pola vijeka.
i to je strašno. To je strašno, strašan jedan primjer koji je vrlo znakovit, moram to sad još reći, vrlo je slikovit, odnosno može se povezati sa Hudom jamom, gdje je također jedan prsten pronađen, vjenčani, sakriven uz ubalu žrtve i koji je pokazan na forenzičnom stolu slovenskih liječnika koji su istraživali to. Dakle, vjenčani prsteni izgleda da su to bile najveće svetinje koji su ti mučenici na tom križnom putu skrivali u svojoj prevelikoj nadi da će ugledati svoju obitelj, svoj dom, da će se vratiti svojoj kući. A nažalost, ostali su, eto, jedan u Hudoj jami, a drugi u Macu. Da, jedan nevjerojatan detalj baš. Znači, u Barbara rovu, a na prstenu se vidi o datum kada je baš bio blagdan. Da, ali se ne vidi tamo, se ne vidi ime supruge i teško je identificirati onda samo po datumu vjenčanja tko je osoba koja je prsten nosila. Da, ali vjenčana na blagdan Svete Barbare, nevjerojatno. Da, to je nevjerojatno. Da, nevjerojatna sudbina. Ali evo, još nekoliko strahota, a jedna od tih je, ja moram priznati da je to zapravo na našu sramotu, dakle, svi ti koji su ekshumirani, prvi koji su ekshumirani, godinama su bili na tavanu. Evo, neka vam doktor Bačić nešto kaže malo o tome. Inicijativa, razlog zašto je i naša udruga je osnovala. Jer preživjeli s križnog puta pokojni Brajdić i ovdje spomenuti Borovčak i Brglez, oni su jednostavno došli na ideju da te žrtve koje su iskopane 1992. godine, koje su 12 godina ležale u vrećama za smeće. Evo imamo fotografiju ovdje na zidu. Patologije, to se dobro vidi, na šalati. O njima više niko nije vodio računa. I ta inicijativa upravo tih ljudi je bila da se osnuje udruga koja bi vodila brigu o tome da se ti ljudi dostojno pokopaju. I zalaganjem te naše udruge to se i dogodilo. I 22. listopada 2005. godine održao se taj svečani ukop. Prije toga je izgrađena spomen grobnica i postavljeni su temelji za spomen crkvu. Dakle, to je bio datum u hrvatskoj povijesti nezabilježen. Dakle, najveći pokop u povijesti hrvatskog naroda, 1163 osobe su u jednom danu pokopane, a nažalost u Hrvatskoj državi to nije bila vijest za prvu minutu dnevnika, nego je nakon skoro pola sata priče o ptičoj gripi, ta vijest došla na red, a trajala je otprilike minutu i pol. Čudo da je i to bilo iskreno. I iza toga opet muk. Dakle, udruga upravo ima zadatak da taj muk i to zatamljivanje istine o žrtvama se ne dogodi, da mi to obznanimo hrvatskom narodu i da se utvrdi. Mi više ne tražimo nikakve osvete ni proganjanje tih ljudi koji su to tad zlopočinili, nego da se te žrtve bar dostojno se njih sjeća i da se komemorira na tim spomen misama koje su od te 2005. godine počele biti redovite upravo pred tom spomen grobnicom i ispred crkve Muke Isusove. Do tada je održavane su mise od 1991. kako je kardinal Kuharić prvu misu imao na lokaciji Lepe Bukve i tada su se nastavile na svake godine na toj lokaciji. Međutim, od 2005. godine te spomen mise su upravo na ovom mjestu, lokalitetu u Frukima, gdje je i spomen grobnica i gdje je i sad jedna prelijepa crkva Muke Isusove, koja ima sve znamenje te muke tih ljudi koji su tu stradali. I u toj pomoćnoj jednoj prostoriji te crkvice je spomen soba. I sad jedan detalj. 1163 osobe. Njihove osobne stvari su stale u kutiju od cipela. Dakle, to je to govori da fotografije, su i zapravo prsten, neki novčić. To govori o tome da su oni zapravo bili u tom svom križnom putu potpuno opljačkani od svega. I ono što je dominantno u
tom što je nađeno kad se ekshumacija radila je velika količina žice kojom su oni bili vezani. I to se isto nalazi u spomen sobi. Naime, pokojni Stjepan Brajdić, koji je prošao križni put, on svjedoči o nečem o čemu se danas, u današnjoj literaturi, u današnjem iznašanju tih događaja s lijeve i sa desne strane, usudim se reći, ozbiljno prešućuje jedan detalj. A to je pljačka na tom križnom putu. Doslovno pljačka. Jer Stjepan Brajdić je bio mladi domobranski časnik. Podvlačim ovo domobranski. Oni su išli u zastavničku školu u Ilici 242. Tamo je danas katolički, u jednom krilu, katolički fakultet. Tamo su bile njihove učionice, vježbaonice. Tamo su oni učili kako biti častan časnik. Časnik Hrvatske vojske, oružanih snaga, ondašnje nezavisne države Hrvatske. I to častan časnik. Po njegovom iskazu, napuštali su grad Zagreb 6. svibnja u svojim odorama, čistim i urednim. A vratili su se 15-20 dana u grad Zagreb bez svojih osobnih stvari u dronjcima. Jer su njihove uniforme na tom putu, kad su ih preuzeli partizani na Blajburgu, prisilno i nasilno skidane i mijenjane za one dronjke u kojima su bili ti navodni oslobodioci partizani. Sama ta činjenica govori po sebi o kakvoj se časti te takozvane oslobodilačke vojske radilo. Dakle, to nisu izmišljotine. To su činjenice koje su mogli potvrditi sudionici tog križnog puta iz tog vremena. A zašto je to bitno još jedan puta napomenuti? I sljedećeg razloga, jer kod svih tih nalaza ekshumiranih tijela i ostataka ne pronalazite dokumente osoba. Ne pronalazite imena i prezimena osoba. Što nije slučajno. Što nije slučajno. Dokumenti s kojima su oni odlazili na put, imali ih kod sebe, nestali su u tom vihoru pljačke njihove odjeće, a onda i privatne stvari. I zato se privatne stvari svode u masu na tako mali broj predmeta. Ostalo je nešto više cipela starih, ostalo je nešto više žlica i žice, kao što je napomenuo doktor Bačić. Žica ima kasnije porijeklo. To je ono s čim su ih vezali. A kažu da su ih u Macu, kad su ih prihvaćali u željezničkoj postaji Đurmanec, to svjedo govori. I to opet partizanski pokajnik, koji govori to na filmu Gora zločina, da su ih vezali na najokrutniji način, probadajući im čvrstom žicom dlanove. Jedan, pa drugi, pa vezali, pa tako sljedećeg povezali. Dakle, u strašnim bolima i mukama oni su vučeni na stratište. Na stratištu vrijedi napomenuti upravo ovu vezu između svećenstva i časnika Hrvatske vojske i tih jama na Lepoj Bukvi. Iz ostataka lubanja vidi se dvije stvari. To se jednostavno logički može zaključiti. Postoje lubanje koje imaju rupu u sebi. Dakle, metak ih je usmrtio dotičnu osobu. Postoje lubanje koje nemaju rupu, ali su razlomljene. A svjedok partizanski, Mladen Šafranko, govori o sljedećem. Da su svećenici umrli blažom smrću, jer ih je egzekutor, njih 21, sve u jednom redu, od najstarijeg do najmlađeg, ubijao metkom u glavu, a časnici Hrvatske vojske, ovi koji su bili ovako vezani okrutno, prvi je dobio udarcem šumarske sjekire u glavu, pa je povukao drugoga u jamu. Imamo slični sinonim kao u Hudoj jami. Drugi ili onaj prvi čak, poluživ ili polumrtav završava u jami. Dakle, nije to smrt trenutna, to je smrt u mukama. I skidani su također ispred mjesta egzekucija. Dakle, dodatno su još bili
olakšani za sve svoje privatne predmete. Tako da nećete naći nalivpera, nećete naći neke predmete od vrijednosti. Međutim, na macu se ipak našlo, pored vjenčanog prstena, našlo se i 12 dukata. I kako se tumači to porijeklo toga? Najvjerojatnije je skriveno negdje u donjem rublju. Međutim, postoji još nešto što je Mladen Šafranko prepričao Franu Živičnjaku. Da se u grupama civila na Maciju zatekla grupa hrvatskih radnika koji su se vraćali sa rada u Francuskoj. O čemu se radi? Radi se o tome da su postojali radnici koji su bili Slavonci, koji najvjerojatnije Slavonci, koji su bili na radu u Francuskoj čitavo vrijeme svjetskog rata i koji se nisu vraćali iz razloga jer su vijesti stizale, ratnih okolnosti, teškog povratka u domovinu i tako dalje. Ali su se odlučili u vremenu poslije rata, kad je rat završio. Macelj se dogodio gotovo mjesec dana poslije završetka rata. Vjerojatno nedovoljno informirani i sa lošim informacijama od saveznika i Francuskoj gdje se takve egzekucije nisu događale ili takve odmazde nisu odgađale. Oni su se vraćali u svoj rodni kraj. I ta je grupa također završila u Maciju. A u toj grupi je bio najmlađe dijete, kostur po kosturu, 7 godina otprilike starosti, vezano žicom za vjerojatno starijeg brata 15. godine starosti ili sestru. Teško je ocijeniti spol kod kostiju. Hoćemo spomenuti, svake godine krajem 3. mjeseca udruga organizira križni put. Dakle, postoje postaje i ljudi koji tamo dođu, a bude... To je upravo što smo spomenjali vezano i na ovaj križni put u stopama pobijenih u Širokom Brijegu. Dakle, već sad 8 godina se sa željezničke postaje u Đurmancu kreće na put otprilike 7-8 km koji obilazi upravo sva mjesta gdje su oni zaustavljani, pa na tim lokacijama neki i pogubljeni. Dakle, tu je jedna od važnijih postaja, ta Smiljanova draga, koja upravo ovih dana je u centru pažnje, jer sadašnja vlast u Krapinsko-zagorskoj županiji pokušava na tom lokalitetu izgraditi nekakvu retenciju da se izbjegnu poplave, ali mi ćemo kao udruga nastojati da se to ne dogodi prije nego se tamo naprave iskapanja. Jer na taj način bi u nepovrat ošla ta nalazi u jamama koje još nisu istražene. Dakle, to je križni put koji se uvijek održava prije Uskrsa i to je vrlo impresivno jer ti ljudi, domaćini, oni svoju gostoljubljivost prema hodočasnicima iskazuju vrlo plemenito. Oni nas časte sa pićem, okrepom, kolačima. Dakle, svagdje se tu na jedno 5 lokaliteta i baš u toj Smiljanovoj grabi je to posebno izraženo. Dakle, to je taj jedan osjećaj tih ljudi domaćih da hodočasnici koji hodočaste putem kojim su te žrtve prošle, da ih na neki način dostojno počaste. Možemo spomenuti tko su zapravo dobri ljudi koji su pomogli izgradnje ovog križnog puta koje vidimo kraj crkve Muke Kristove? Da, pa to je zapravo fra Drago Brgleso, ja bih rekao, on je bio dobri duh te župe Đurmanac i on je okupio oko sebe upravo te domoljube. To je bila jedna udruga Hrvatski katolički muževi i oni su zapravo svojim i dobrovoljnim radom i novčanim prilozima pomogli da se i ta grobnica i ta naša spomen crkva napravi. Istina Bog, tu je nešto sudjelovala i ajmo reći to država, jer je u to vrijeme profesor Hebrang bio u poziciji da može malo djelovati. On je isto član naše udruge, pa i s te strane došlo nešto sredstava da se ta izgradnja grobnice i kasnije i crkve dovrši. Dakle, bilo je to puno dobrovoljnog rada. I mnoge firme su pomagale da su jednostavno ustupale svoje radnike i dio materijala. I tako da je to sa relativno skromnim sredstvima napravljeno jedno velebno djelo. A posebno taj križni put koji je kao završni čin
to je biti umjetnički rad. Akademskog kipara Jukića. Da, i to su zapravo pojedinci i udruge financirale. Svako ima spomen ploču ispod križnog puta ko je donirao novac za taj križni put. A i mnogi inventar u crkvi je isto od domaćih donatora, dakle župljana. Može se reći zapravo ovako. Župljani su vrlo radosni da je došlo do izgradnje te crkve. Bez obzira što su egzekutori iz tog kraja i poznaju se po imenima i prezimenima, ali uvijek su postojali i oni drugi ljudi dobre duše koji su i ovim zatočenicima na križnim putovima dodavali hranu i vodu. I u toj nekakvoj hrvatskoj tradiciji katolika koji pomaže u muci, u zatvoru, u bolesti i tako dalje, je danas refleks tih njihovih potomaka koji dočekuju hodočasnike na ovaj način. Jel? Pa je onda to zapravo jedna dirljiva veza sa prošlošću također, a ne nekakvi drugi oblik koji bi možda mogli neki protumačiti na neki drugi način, da je to nekakvo čašćenje, gozba i slično. Jel? Nema tu tih elemenata, nego tu ima elemenata. Sve je praktično sjećanje na žrtvu. Evo, u zadnjih 10 minuta da vidimo zapravo gdje smo sad, znači 2016. godine. Što udruga, evo, nakon ove prekrasne monografije u ovom trenutku radi, a nažalost posla ima još jako puno. Ako se samo sjetimo da je 130... Udruga se bori za istinu. Udruga se bori da ta istina o zločinu koji se dogodio na Maceljskoj gori ne bude nekim čudnim spletkama ponovo gurnuta u zaborav. I naša je zadaća da se cijelo to područje istraži. To ćemo tražiti od sadašnje hrvatske vlasti, da onaj ured koji je bio osnovan pa ugašen, kojeg je profesor Hebrang uspio nekako zakon donesti u Saboru već pred krajem mandata, on je pokušao da se sva grobišta u Hrvatskoj istraže, njih ima preko 900, a mi ćemo sad nastojati da se nastavi istraživanje na Macelju, da se više ne barata brojkama proizvodnje, kao što je slučaj Jasenovac, gdje nema praktički iskopanih tijela, ostataka, nego par stotina, a govori se o ciframa od par 100 000 ljudi. Dakle, da se to ne dogodi sa ovim našim žrtvama, mi hoćemo da oni budu egzaktno izbrojane. Pretpostavlja se da ih je ima 12-13 000, ali evo, iz ove 23 jame je iskopano 1163. Dakle, to nas tjera da tu istinu držimo, ja bih rekao, na pozornosti cijeloj hrvatskoj javnosti i mi ćemo u daljem nastojanju to cijelo područje proglasiti spomen područje. Dakle, da to bude spomen područje. Mi na tome već radimo sa općinom Đurmanec i Hrvatskim šumama, jer je to vlasništvo Hrvatskih šuma i šumarije u Krapini. Dakle, već je to u tijeku, taj postupak. Normalno, on će duže nešto trajati, jer moramo najprije suglasnost na toj lokalnoj razini dobiti. I ono što je još tu interesantno, na lokalitetu uz tu lepu bukvu postoje dvije zgrade koje su nekad bile u svoje doba reprezentativne, vlasništvo jednog tam domaćeg veleposjednika koje je poslije Drugog svjetskog rata normalno komunistička vlast konfiscirala, vlasnika su isto ubili na Macelju i to je bilo proglašeno Titovim lovištem. Dakle, naredbodavac svih zločina nad hrvatskim narodom je tamo sebi uredio lovište i sa odabranim ljudima je tamo po evidenciji Borovčaka 3 puta dolazio i tamo je bio s njim u tom lovu, imamo tu i fotografiju i taj ubojica kojeg imamo i sliku u monografiji, Stjepan Hržak, koji je ubio upravo vlastoručno i hvalio se s tim ove svećenike na lepoj bukvi. Ali eto, kad se pokušalo toga čovjeka privesti pred lice pravde, onda ga je zaštitio predsjednik Mesić, tadašnji predsjednik Hrvatske države, i rekao da se o antifašistima ne smije nikakve istrage raditi.
Dakle, mi smo u Hrvatskoj, slobodnoj, demokratskoj državi, još uvijek suočeni da sve poluge, neću reći vlasti, ali institucionalne, a pogotovo u medijima, drže sljedbenici tih komunističkih zločinaca. Dobro da mu nisu spomenik postavili, da, kao u Sloveniji, kao što su mačeku. Kao što se sad dogodilo u Sloveniji. Dakle, zadaća je udruge upravo da nastoji da ta istina konačno dobije pravo vrednovanje i da konačno hrvatski narod izgrađuje svoju budućnost bez tamnih mrlja u svojoj povijesti. Jedno test pitanja, ali ne za vas, na osnovi kojeg možemo puno toga zaključiti. Kada su se održavale mise, je li itko ikada iz redova vlasti dolazio? Dolazio, da. Dolazilo se i izaslanici. Dobro. Ali prošle godine je predsjednica države poslala izaslanika, to je bio profesor Hebrang, on je održao i govor i položila vijenac u sve one počasti kako to po protokolu ide. Ove godine će to ponovo biti, ali ove godine se dogodilo još nešto, da smo mi dobili pokroviteljstvo sabora, Hrvatskog sabora. Dakle, profesor Reiner, on je rekao da će nastojati doći osobno na tu misu. Vidit ćemo još da li će to biti moguće. Ali dakle, ove godine se ipak dogodio jedan pomak da smo dobili pokroviteljstvo sabora i da se ipak neki koraci prema rasvjetljavanju tih događaja i zapravo obilježavanju na dostojan način te komemoracije događa. Dakle, predsjednik udruga vam je rekao ono što su pozitivne stvari u smislu posjeta misa. Ja ću se ipak osvrnuti na neke stvari koje mene osobno diraju i koje nisu toliko pozitivne. 2005. godine u lipnju se također održavala komemorativna misa. Tada je bio župnik fra Drago Brgles. To je bila misa koju je predvodio kardinal Josip Bozanić. I to je bila misa na kojoj je praktično došlo do najave da će se te iste godine u listopadu izvršiti pokop 1163 žrtve, za koje smo razgovarali i čuli kako su mediji prešutjeli taj pokop. Tada su pozvani svi predstavnici hrvatske vlasti. Priređeni su stolci u prvom redu za njih, koji su tri reda ostali praktično prazni. I to se vidi ta fotografija u monografiji. Nitko iz hrvatske vlasti se nije odazvao. To je 2005. godina. To je godina dana poslije kako je tam kamen temeljac položen za grobnicu i za crkvu i kako je ta istina počela prodirati. I možda to ne bi bilo toliko alarmantno da svih godina kasnije nikada u Maci nije pristupio niti jedan predsjednik Hrvatske države, niti jedan predsjednik Sabora Republike Hrvatske, niti jedan predsjednik Vlade Republike Hrvatske. Iznimka se je dogodila samo prošle godine kad je predsjednica Republike Hrvatske gospođa Kolinda Grabar-Kitarović u svojoj samozatajnosti, kad je posjetila Bleiburg, pa iza toga Tezno, došla i u Macin i bez prisustva javnosti, bez prisustva medija i bez prisustva jednog člana udruge Macin koji bi eventualno mogao nešto rastumačiti ili reći, se je tamo poklonila i položila cvijeće. To je jedini primjer koji imamo. Osim što je na samom pokopu bio prisutan onda izaslanik Sabora Republike Hrvatske, gospodin dr. Andrija Hebrang, a kasnije i naš član, i bila je prisutna i potpredsjednica Vlade Republike Hrvatske Jadranka Kosor, koja se kasnije i založila da se u pozadini crkve podigne jedno skromno spomen obilježje koje govori u ime hrvatske vlade o zločinu u Macu. Ali nedovoljno za svu tu žrtvu, za simboliku tih stradalih svećenika i naroda zajedno skupa s njime na Macu, nedovoljni su ovi pozitivni primjeri. Naime, mi smo već sada 26 godina u slobodnoj državi Hrvatskoj. I ja se, recimo, kao urednik ove monografije ili čovjek koji se bavi tom istinom već jedno 15 godina, pitam
koliko nam treba još desetljeća ili kvartala da konačno ta macetska istina, ali ne samo macetska istina, nego istina o komunizmu, o komunističkim stratištima, o komunističkim odmazdama, o komunističkoj strahovladi, o Josipu Brozu Titu bez kojeg se to sve skupa nije događalo i bez njegovog znanja. Koliko nam još treba godina da se mi oslobodi toga? Da nam se upravo ova posljednja vijest koja je stigla prekjučer ili kada, gdje u Poljskoj su zabranili praktično spominjanje svih simbola komunističkih, svih ulica komunističkih vlastodržaca ili svega što ima veze sa komunizmom i stavili su komunizam u istu ravan sa fašizmom i nacizmom, jer komunizam to i jest, a posebice za hrvatski narod. Da, možda još na tu temu Macelja. Naš osjećaj, bar članova udruge Macelja, da se u hrvatskoj javnosti Macelj kao uvijek zaboravi. Spominje se Blajburg, spominje se Tezno, Kočevski rog, Huda jama, onda se krene na Daksu, spomene se eventualno Jazovka, ali se preskoči reč Macelj. Zapravo Macelj je lokalitet, dakle, u Hrvatskoj. Dakle, ti naši jadni ljudi koji su se vraćali s križnog puta i preživjeli Sloveniju i nadali se da su sad zakoračili na hrvatsko tlo, da su se vratili doma, da će se vratiti svojim obiteljima. Dočekala ih je strašna smrt. Dakle, bez suda i suđenja. Da. Oni su pogubljeni. 10,000, evo možda, 10,000-12,000. I da se to jednostavno preskoči. Bivši predsjednik vlade je govorio da se ne ide na Blajburg, da se u Sloveniji na Tezno ide komemorirati hrvatske žrtve. Da, Blajburg žrtvama. Je simbol zapravo. Svaka čast. Da. I treba ići u Tezno, treba ići svud. Ali na hrvatskom teritoriju, u hrvatskoj zemlji imamo, nažalost, najveće stratište hrvatskog naroda, to je Macelj. Po broju iskopanih, a još neiskopanih, ne znamo koji je broj. Dakle, to mjesto zaslužuje pijetet poseban i naše je upravo nastojanje da konačno ta istina o Macelju dođe do svakog hrvatskog čovjeka, pa zato se i trudimo ovim promocijama i bilo na koji drugi način o tome govoriti, jer nažalost mediji nas, bar ovi glavni mediji, slabo prate, o tom bude crtica dvije i kad se događaj dogodi, kao kad padne kamenčić u vodu, izravna se i više se o tom ne govori. Evo, možemo mi još ovu zadnju minutu dvije pozvati naše gledatelje i da oni pozovu onoga ko želi doći. Da, možemo ih pozvati na misu, ali prije samo ću iskoristiti još par sekundi i reći vam o ovom medijskom neobraćanju pozornosti na slučaj Macelj i macelsku monografiju i izlazak macelske monografije. Kad smo ju prvi puta predstavljali u Zagrebu, a to je bilo točno prije godinu dana, i datum je točno bio 3. lipnja 2015. Poslali smo pozivnice na sve razine vlasti u Republici Hrvatskoj. Poslali smo pisane pozivnice na sve urednike jačih medija u Republici Hrvatskoj. Poslali smo pisane pozivnice na sva veleposlanstva Europske unije, veleposlanika Europske unije i posebice još na Sjedinjene Američke Države, Velike Britanije, Izraela, da se upoznaju sa macelskim stradanjem i macelskom istinom. Nitko nije došao. Dakle, ta ih istina očito ne zanima. Da, došao zato je, samo da dodam, da? Došao je izaslanik predsjednice, točno, profesor Hebrang. On je jedini od službene vlasti bio. Ja vjerujem da ste vi ove godine ponovo poslali pozivnice, da vas to nije obeshrabrilo. Mi i dalje uporno šaljemo pozivnice. Šaljemo pozivnice. Na iste adrese. I nadamo se da će jednog dana odgovoriti. Evo, ove godine ipak imat ćemo sad 30. Sad svibnja prijem kod predsjednice. Dakle, ona je odlučila pozvati udrugu Macelj da je upravo predamo monografiju i da ju pozovemo na spomenicu. A naši gledatelji koji se odluče doći? Evo, naše gledatelje srdačno pozivamo u nedjelju 5. lipnja u 16 sati na Maclju. Će se predvoditi križni put koji je posebno pisan za maceljske žrtve, a pisao je otac Bonaventura Duda.
I u 17 sati je koncelebrirano misno slavlje koje će ovu godinu po prvi puta predvoditi jedan od biskupa iz Bosne i Hercegovine, s obzirom da je puno svećenstva iz Bosne i Hercegovine. Dakle, pomoćni biskup vrh bosanski dr. Pero Sudar u koncelebraciji sa domaćim pomoćnim biskupom zagrebačkim doktorom Ivanom Šaškom i o svim ostalim svećenicima koji se odazivaju i iz zagorskog kraja ili šire. Obično se u Macu skupi po nekoliko tisuća hodočasnika. U Mace se može doći autobusima, u Mace se može doći osobnim prijevozom. Svi su dobrodošli. Eto, hvala vam puno. Hvala mojim gostima, primarijusu doktoru Stjepanu Bačiću, predsjedniku udruge Macelj 45 i vrijednom članu udruge Macelj Damiru Borovčaku. I hvala našim dragim gledateljima evo što su bili sat vremena s nama. Vidimo se nekom drugom prilikom. Srdačan pozdrav.